visok, krupan, obučen u crno, s kapuljačom i silikonskom maskom preko lica. Tako su očevici ubistva vlasnika poznate diskoteke Bigl, Miodraga Migija Kruščića, opisali osobu kojemu je sinoć nešto prije 19 sati prišla s leđa dok je sjedio u bašti restorana Palata, a zatim u njega ispalila više hitaca. On je u tom trenutku sjedio sa novinarkom Vijesti Jelenom Jovanović. Kruščić je tražio sastanak sa Jovanovićevom kako bi joj izložio problem koji ima u vezi sa zakupljenim dijelom plaže Trsteno i prijavom koja je povodom toga navodno podnijeta inspekciji protiv njega. Razgovor je prekinuo ubica koji je do restoranskog stola za kojim je sjedio Kruščić sa novinarkom došao kroz prolaz zgrade kuda je i pobjegao nakon likvidacije. Jovanović je primijetila muškarca da ne ilazi i upozorila Kruščića. Ubica je ipak bio brži. Dok je Kruščić ustajao od stola za kojim je sjedio, ubica je već počeo da puca u njega. O rješenosti ubice da krvavi plan sprovede do kraja ukazuje i podatak da je Kruščić ranjen pokušao da pobjegne, ali je nakon 2-3 metra pao na travu. Ubica mu tada prilazi i u njega ispaljuje još hitaca, a potom odlazi istim putem odakle je došao. Novinarka Jovanović zadobila je lakšu povredu u predjelu glave od stakla koje se polomilo u trenutku dok je pokušavala da se zakloni od egzekutora. Okupljeni stanari zgrade i gosti lokala pokušali su da pruže pomoć Kruščiću koji je davao znakove života i u trenutku kada je stigla ekipa hitne pomoći. Ipak ne zadugo. Odmah započeta reanimacija, reanimiran, međutim u sve napore ovaj pacijent je ubrzo podlegao povredama. Dok su ljekari pokušavali da od smrti otrgnu Kruščića, istražitelji su dobili dojavu o vozilu marke Golf u plamenu na Ćemovskom polju. Odmah je bilo jasno o čemu je riječ. Po istom receptu kao u mnogobrojnim likvidacijama koje su se dogodile proteklih godina, ubica je sa najmanje jednim pomagačem pobjegao automobilom sa lica mjesta, a onda par kilometara dalje na putu ka Golubovcima, vozilo su polili benzinom i zapalili. Tu ih je, kako se vjeruje, čekalo drugo vozilo kojim su pobjegli dalje. Osim što nemaju dilemu da je Kruščić već neko vrijeme praćen, istražitelji su zločin odmah pripisali kavačkom klanu jer je Kruščić važio za osobu koja je bila u poslovnim odnosima sa ljudima za koje se sumnja da imaju veze sa pripadnicima škaljarskog klana. To je bio razlog da policija odmah na informativni razgovor pozove osobe koje su označene bliskim Kavčanima. Informativni razgovor, saznajemo, nije pomogao. Nakon uzimanja izjava, svi su pušteni. I novinarka Jovanović dala izjavu tužilaštvu kao svjedok zločina. Kruščić nije imao obezbjeđenje. Bliski prijatelji tvrde da nije smatrao da mu je život u opasnosti. Slobodno se kretao, baš kao i sinoć, kada ga je egzekutor sasuo hicima. I pored toga što je tražio da mu bude urađena procjena bezbjednosti, zvaničan odgovor nikada nije dobio. No i pored toga vjerovao je policiji. To je saopštio i našoj televiziji sredinom marta, kada je u eksploziji bombe dijelom uništena diskoteka čiji je bio, vjeruje se, samo formalni vlasnik. Koliko je rat zaraćenih kriminalnih grupa uzeo maha, koliko ubice ne prezaju ni od čega, ukazuje i podatak da je Kruščić ubijen u bašti lokala na očigled gostiju, ali i brojne djece koja su se u to vrijeme igrala kod zgrade i restorana.